Dakle, ne dijelimo mi ljude na katolike, pravoslavce, muslimane, jer to bi bila izgubljena borba na Balkanu. Mi dijelimo ljude na dobre i na loše. I da nije bilo dobri ljudi koji su nam pomogli prije 20-25 godina, ne bi ova zemlja opstala. I danas je naš narod ovdje na Balkanu i u Bosni i Hercegovini svaki dobri čovjek. Dakle, probuditi dobro u ljudima, pronaći dobre ljude koji će shvatiti bit naše borbe i jedinu moguću budućnost ove zemlje. Suživot u miru, unutar civilizirane integracija, ekonomski napredak i sve ono ostalo za što se zalažemo i za što se borimo. A za ove koji bi da nešto odvoje, da neke otjeraju, da podijele, pitali su Aliju, predsjedniče, rahmetli Aliju, kako će se ovo sve završiti? A on kazao, oni će se umoriti, a mi se nećemo umoriti, jer mi se ne smijemo umoriti. Tako je, predsjedniče. Neka je rahmet na ovih 329 časnih šehida iz vašeg kraja i na svakog časnog šehida Bosne i Hercegovine. Neka je vječno sjećanje i neka vječno živi Bosna i Hercegovina, naša jedina domovina. Hvala na pažnji.